Cijenjene dame, poštovana gospodo, dragi gosti, srdačno vas pozdravljam i želim vam dobrodošlicu na otvaranje nove školsko-sportske dvorane u Boli. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo u ovoj sredini što možemo pozdraviti i predsjednicu Vlade Republike Hrvatske, gospođu Jadranku Kosor. Ovo samo što ovdje općini će nešto više
sna o izgradnji školske dvorane, slobodno smijem reći i biseru našeg prekogravlja i mogu, znači, samo obećati da ćemo biti od danas još puno bolji i puno uspješniji. Posebno bi se zahvalio Vladi Republike Hrvatske, županiji Koprivničko-Križevačkoj i općini Govan, bez čijih napora i razumijevanja o ulaganju važnosti malih sredina poput naše, ova prekrasna dvorana ne bi bila tu izgrađena i ne bi bio ispunjen naš san. Hvala vam svima od srca. Jedan veliki pljesak za čovjeka bez koga mi ne bi bili danas ovdje, bez koga ne bi bilo ove dvorane, čija ideja, želja, snaga i hrabrost je dovela do izgradnje ove dvorane, to je naš saborski zastupnik, načelnik općine, gospodin dr. Milinković. Yeah.
godine bila samostalna, 1981. godine spojena je s osnovnom školom Trnje, da bi od 1. rujna 1998. ponovno počela djelovati samostalno. Danas naša škola broji 231 učenika i zapošljava 45 djelatnika. Uključili smo se i u program Međunarodne eko škole, a cilj je osvijestiti učenike kako bi se u budućnosti brinuli o svom okolišu. Hvala vam.
Hvala lijepo premijerki što nam je odložila ovu dobro. A sada ćemo pozvati i župnika Ivana Heru da odmah i blagoslovi ovu dvoranu.
i na ovaj sasvim blagoslov da probavamo sada i slavno. Bog prosvjeduje duše svih ljudi i obnavljaju tjelesne snage. Oni ga upravlja našim tijelima, da istana udar među nama bude, sve veća sloka srca i skladnost duše. Gracias.